Brdoviti krajolici s pogledom na Veneciju i smještaj nenametljivog luksuza sa zasebnim ulazima. To je ono što dobro ide u korona krizi. Bilo je ovoga ljeta i dobrostojećih Nijemaca i Austrijanaca koji su zbog nedostatka zračnih linija tražili bliža odredišta. Zato će se selo s vilama proširiti. Da smo ih imali još deset, još deset bi bilo popunjeno. Tako da sljedeće jedinice koje ćemo graditi će biti u toga, toga tipa. Nekoliko desetaka milijuna kuna ulaže se i u stanciju baš nedaleko kuće Antonija Hopkinsa. Gosti dubljega džepa imat će i jahtu na raspolaganju, te zaseban objekt za poslugu bez koje takvi ne idu nikamo. To će biti definitivno tržište Amerike, Rusije i ostala tržišta. Ono što je naš prioritet i ono što je naš imperativ je definitivno privatnost. Samo nekoliko kilometara dalje proizvođači kraft piva koji u svojemu hotelu nude i pivske kupke grade luksuzni kamp. Plus znači jedan vanjski bazen koji će biti komunicirajući sa unutrašnjim wellnessom tako da se koristi zimi i ljeti, grijani bazen. Objekti kojima upravljaju investitori na ovom području ne poznaju sezonalnost, znači rade tokom čitave godine. To su i smjernice koje su upisane u svim strateškim dokumentima razvoja turizma na području grada Buja. A njih se od početka drži i visoko kategorizirani hotel na samoj granici sa Slovenijom. Cijelu zimu radimo, cijelu godinu. Sada ne radimo zato što je lockdown. Slovenija je zatvoreno. No to što su zato gosti rijetki ne sprječava ni ovog investitora u gradnji dodatnih dependansi. Naravno sa svim danas nužnim antivirusnim filtrima.